Pa mi se upravo nalazimo ovdje na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru, gdje je danas bilo poprilično žustro, mnogo ljudi je iskoristilo svoje pravo glasa, neke procjene govore da se radi o čak blizu 8000 ljudi samo u Mostaru koji su iskoristili svoje pravo glasa ovog prvog dana izbora za Hrvatski sabor. Kako nam je rekao konzul Republike Hrvatske u Mostaru, gospodin Marko Babić, glasovanje je proteklo u najboljem mogućem redu. Nije bilo nikakvih incidenata, biračka mjesta otvorena su ovdje u 7 sati, a kao što možete vidjeti sad je dosta tiho i upravo u ovim trenucima biračka mjesta su i zatvorena. Inače, Ivana, kako si i sama rekla, u Mostaru je najviše glasača, njih blizu 58000, zatim slijede Orašje, Livno, Vitez, Sarajevo, Banja Luka i Tuzla. A kako je dan prošao na biralištima, pogledajmo u prilogu kolegice Martine Krišto Antelj. U Bosni i Hercegovini za parlamentarne izbore Republike Hrvatske glasa se u 7 gradova u kojima su sjedišta diplomatsko-konzularnih predstavništava Hrvatske. Pravo glasa ima nešto više od 100000 birača. Najviše registriranih je u Mostaru oko 58000, a potom u Orašju oko 10000, gdje su prvi put i ostvarena biračka mjesta. Slijede Livno, Vitez, Sarajevo, Banja Luka i Tuzla. Građani od budućih kandidata koji će predstavljati BH građane u Hrvatskom saboru ne imaju velikih očekivanja. Nadamo se da će se malo popraviti politika prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini, iako je i sad bilo dobro. Malo pomoći nam, ništa slabo. Treba da se poboljša, do sad je bilo dobro, ali treba bi još bolje. Kaže, idemo napred, ne nazad. To je moje očekivanje. Očekujemo poboljšanje stanja Hrvata u Bosni i Hercegovini, prvenstveno liječenje ovi malo stariji koji smo mi tamo i kao što i do sad bilo je. Možemo i pričati prazne priče, bez ljudi i mladosti nema ništa. Bez gospodarstva nema ništa. Da imamo svoj stav, svoje ljude koji će nas istinski predstavljati, a ne kao do sada jednu pričaju, drugu i radi. Mi očekujemo uvijek najbolje, a mislim da može. Neka ne mijenjaju ništa, neka ostane ovako kako je. Ma trebalo bi. Bolje svima. Nikakva. Da ne bude gore, da, hoće li biti bolje, vidjet će. Pa ništa, sve normalno, ništa posebno, vjerujte mi. Očekujem, makar nastavak kako je bilo, samo da se ne vraćamo na gore. Neka malo glasanja, ipak je to malo nekakva demokratska kultura koja treba da postoji i u Bosni. Premda je ove godine smanjen broj glasačkih mjesta, nisu zabilježene veće gužve na biralištima. Do poslijepodnevnih sati izborni proces je tekao u najboljem redu. Na biračkim mjestima u Mostaru zabilježen je čak bolji odziv glasača nego prije 4 godine, za razliku od Banja Lučkih. Po popisu birača nešto preko 6000 birača na području koje pokriva generalni konzulat Banja Luka ima pravo glasa. Od toga, ali morate znati da je to vrlo specifična jedna, ljudi imaju dokumente i to, ali ne žive ovdje, negdje su, tako da ta brojka izgleda ovako, ali međutim u realnosti to je par stotina ljudi dođe ili u mogućnosti se nalaze tu. Obzirom da je danas imamo vrijeme potpunih iskušenja u svakom smislu riječi, ja sam siguran da ćemo mi to na pravi način odgovoriti, tako da evo, želimo da ovi izbori prođu u Bosni i Hercegovini na primjeren način kako je to ovdje. Mislim da će danas biti izuzetno dobar dan, jedan dobar motiv da svi koji smo planirali dođemo ovdje. Hrvatski državljani s prebivalištem u Bosni i Hercegovini za parlamentarne izbore u Republici Hrvatskoj moći će glasati i tijekom sutrašnjeg dana, 17. travnja, od 7 do 19 sati. I sutrašnji dan glasovanja trebao bi izgledati identično kao danas. Biračka mjesta otvaraju se već ujutro u 7 sati. Svi oni koji ostvaruju pravo glasa moći će svoj glas dati na večer do 19 sati. A ja ću još samo na kraju ovog javljanja podsjetiti da na prošlim izborima za Hrvatski sabor svoje pravo glasa je iskoristila 21000 birača.